Decibeli. Decibeli. Decibeli, decibeli. Evo i Dragan Švrćan. Završava se, znači ovo. Sad ćemo vidjeti kako će da istare. Mili, gdje si? Maco, gdje si Maco? Gdje si? Ljubo mora, znači odmah. Najjači. Gdje si? Gdje si? Gdje si, gdje si, gdje si? Čuju se. Maco, gdje si? Kako se umiljava, jebe. Gledaj samo dok treba.
Neće da da okreni. Bilo tam daška sad iz. Ne mora, ja sam. Ostani na kuru ti baš. Slikali ste ih. Eto, Bojano, ko čuje. Ne, više vole mačka Milija, oni ne žive. Ajde. Ne volja. Bolje rušene ti živim kako što učim kod. Bravo. A bar dvoje da kupi učim kod. Ovo je Milina. Ja vidim ona priča nepisa, ne vredi. Pa s vama vaj da otiš, ne. Ali djece, idem da sjeti. Maj, daj me žuva. Nema, dobar je. Ajde, malo prije. Sjeste!
Ne znam da li vjetar nam ne obori ovaj čarčak. Pa sigurno. Sanoć. Desna ruka mi je. A i ona je dobra. Pa slijedom se držimo tog. Da. Dađe, da je da se poštila. Matak mi je. Znaš kada smo zbog Srbu? Rašo? Znaš kako onaj čovjek i žena se dogovorili? Kako? Odnesi ručak! Tako ja gledim Dušana, odnosi se na Rašu, samo da ako se me prepozna dobro je, tako da? Ja. Ja. Gdje? Samo akcija je posle slobod. Ja, više li se nas tiče, ne, ali? Dobro je čan, evo ga, završeno je istrpavanje kukuruza. To je to. Ljudi, vidimo se u narednom video snimku. Pozdrav!